Kolegice i kolege, dobar vam dan. Po završetku sjednice vlade, kao što smo vam i rekli, podrobnije o zakonu, odnosno nacrtu prijedloga zakona o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku s nacrtom konačnog prijedloga zakona koji je predstavila potpredsjednica i ministrica gospodarstva na sjednici vlade. Nešto detaljnije bit će otvoreno i za vaša eventualna potpitanja i resorni ministar, ministar pravosuđa, ministar Šprlje. Potpredsjednice Dalić, izvolite. Hvala lijepo. Usvajanjem prijedloga zakona o postupku izvanredne uprave u sistemski značajnim poduzećima, vlada je predložila zakon čiji je cilj ojačati zakonodavni i institucionalni okvir koji podupire stabilnost hrvatskog gospodarstva u slučaju da se sistemski značajne kompanije, kompanije koje svojom veličinom i zbog svoje veličine imaju velik utjecaj na hrvatsko gospodarstvo, oprostite. Usvajanjem ovoga prijedloga zakona, vlada je, ja molim sve kamere, Sunčana, možeš mi pomoći, ja molim sve kamere da ovo prebrišete, a ja ću krenuti iz početka. Ne, ne, sve u redu, evo, potpredsjednica će uvodno još jednom, a onda vi postavite vaša pitanja, posebno kolege, naravno, iz televizija kojima je to bitno da mogu imati večeras i za dnevnike, a i ministar pravosuđa će u onom dijelu koji se propitkivao je li zakon u skladu sa Ustavom, bilo je tu dosta nedorečenosti, mislim da su danas stvari puno jasnije. Potpredsjednica je odgovorila. Imaju velik utjecaj na hrvatsko gospodarstvo. Oprostite. Potpredsjednica je odgovorila. Usvajanjem ovoga prijedloga zakona, vlada je... Ja molim sve kamere, Sunčana, možeš mi pomoći. Ja molim sve kamere da ovo prebrišete, a ja ću krenuti iz početka. Ne, ne, sve u redu, evo, potpredsjednica će uvodno još jednom. Oprostite. Potpredsjednica će uvodno još jednom. Ja molim sve kamere. Sunčana, možeš mi pomoći. Ja molim sve kamere da ovo prebrišete, a ja ću krenuti iz početka. Ne, ne, sve u redu, evo, potpredsjednica će uvodno još jednom.